dolazak potpredsjednika vlade, gospodina Bačića, zajedno s njegovim suradnicima u Sisak. Iskoristili smo zaobilazak gradilišta više stambene zgrade u Sisku, odnosno obnove zgrade koja je teško stradala u potresu. Također ćemo obići i gradilište privatne kuće. Trenutno se nalazimo u kompleksu zgrada opće bolnice dr. Ivo Pedišić Sisak, pri samom završetku i obnova zgrade nove interne. Vrijednost obnove je nešto malo više od 6 milijuna eura, a očekujemo završetak radova u cijelosti do kraja ove godine. Na zadovoljstvo svog našeg medicinskog, nemedicinskog osoblja i naravno na zadovoljstvo pacijenata. Ulažemo u infrastrukturu, u našu bolničku infrastrukturu, a osim ulaganja u infrastrukturu također smo nabavili opremu za županijski zdravstveni sustav u vrijednosti od 7,8 milijuna eura. Svjedočimo svi zajedno jednom epohalnom zapravo završenom objektu koji točno 50 godina u 7. mjesecu, početkom 7. mjeseca je bilo 50 godina da je odjel prvi put napravljen i da je odjel infektologije shvaćen u suvremenom smislu i arhitektonski i sve skupa, i evo zapravo toliko dugo nije obnovljen. Sada smo, ne da smo presretni, nego i vi svjedoci i svi zajedno smo evo presretni da zapravo nakon 50 godina i nakon ovog evo 3 godine strašne pandemije svjetske s COVID-19, sa jednim potresom i gdje smo bili svi zapravo u jednoj teškoj situaciji, izlazimo iz nje, evo vidimo optimizam, moramo biti optimistični, raditi za naše ljude, za našu županiju, vidimo da imamo podršku od naše vlade, od županije koja radi 24 sata na dan, pa moramo i mi malo dati od sebe, imat ćemo moderan odjel za naše građane, neće se morati ići u kliniku u Zagreb jer to nije lako. Prema tome, evo, ja sam presretna da, evo, i vi ste svjedoci da ćemo imati novi odjel i da ćemo biti na usluzi svim našim građanima. Ja se veselim da će ovaj dio bolnice, dakle, interni dio bolnice, gdje je interna, biti dovršen do kraja godine, ja se nadam i prije, to bi bilo dobro da se skladno tim rokovima ti rokovi ispoštuju, a to prije svega ovisi o izvođaču i ja se nadam da će izvođač taj dio i dovršiti. Osim obilaska bolnice i radova u bolnici, mi smo neposredno prije dolaska u bolnicu obišli radove na konstrukcijskoj obnovi jedne više stambene zgrade u Sisku, čija vrijednost radova iznosi gotovo pola milijuna eura. Dakle, to je 5 stanova koje ćemo obnoviti ovdje u Sisku, u jednoj više stambenoj zgradi. Njihova vrijednost konstrukcijske obnove, a još nam pa slijedi cjelovita obnova, iznosi gotovo pola milijuna eura. To samo želim reći koliko su zahtjevni i skupi radovi na konstrukcijskoj obnovi zgrada izgrađenih prije više stambenih zgrada izgrađenih prije više od 100 godina. U nastavku današnjeg obilaska Siska obilježit ćemo i završetak radova na jednoj zamjenskoj kući u ulici Marijana Celjaka i polako sada privodimo kraju radove na dovršetku izgradnje zamjenskih kuća na području cijele Banovine. Prije našeg obilaska su moji suradnici na čelu sa državnim tajnikom Orlićem održali sastanak u gradu Sisku sa zamjenikom gradonačelnice, gdje smo i projekte grada Siska također prošli, sve one teme koje su važne za stabilno zbrinjavanje naših sugrađana koji su još uvijek na području Siska u kontinentskim naseljima. Dogovaramo dinamiku da bi kroz kolovoz ispraznili sva kontinentska naselja ovdje u Sisku, kao što to radimo i u Glini i u Petrinji. Ministarstvo graditeljstva će graditi 36 više stambenih zgrada na području županije, od toga će ih 20 biti u Sisku. To znači da ćemo za neko vrijeme imati 380 stanova u Sisku više nego što ih imamo sada, a od tih 20 zgrada, 2 zgrade će se nalaziti točno iznad zgrade nove interne. I vjerujemo da će te zgrade biti dodijeljene našim sugrađanima čiji su domovi teško stradali u potresu. Nakon što prestane takva potreba, da će se ti stanovi, odnosno da će se raspolagati tim stanovima putem programa stambenog zbrinjavanja mladih obitelji, da će dio tih stanova biti i kadrovski stanovi. Isto tako očekujemo da ćemo 2 zgrade od 19 stanova iskoristiti, odnosno dio tih stanova iskoristiti i za liječnike opće bolnice dr. Ivo Pedišić Sisak.